U ovom videu vam želim pokazati zašto je Isus jedino ime dano ljudima pod nebom po kojem nam se da spasiti. Nema drugoga, jedini nam On može pomoći. Što više, samo nam njegova krv može pomoći da nas opere i očisti od grijeha. Ali idemo vidjeti kako to izgleda. Ovo smo mi stvoreni, smo čistima, predivnima, bez grijeha. Međutim, mi smo učinili da grijeh postane sastavni dio naše prirode. I što vrijeme odmiče, što mi idemo dalje, sve smo crni i sve smo gori. I ja vjerujem da vidite u svom životu kako su grijesi tmurni, tužni i kako je grijeh težak u našem životu. Međutim, svi vi koji želite se razriješiti grijeha, očistiti svoju dušu od crnila tog, postoji rješenje. I pazite šta je rješenje. Rješenje je Isus. I kaže Izaija sljedeće: budu li vam grijesi kao purpur crveni, pobijelit će poput snijega. Bit će bijeli kao vuna. To je ono što nam Bog obećava. Tako da Isus kada uđe u naš život i sa svojom krvlju, On čisti nas od grijeha i mi postajemo novi ljudi, očišćeni, oplemenjeni, ali iznad svega krv nas njegova čisti od grijeha. I dragi moji, ne trebate krivicu svoju nositi, trebate doći kod Krista koji će vas očistiti. A bonus još informacija, dolazi vrijeme kada će i grijeh cijeloga svijeta u konačnici biti očišćen. I kada će ova cijela naša zemlja biti u potpunosti očišćena, zato što Isus kada dođe, On će učiniti sve čisto, sve predivno, uništit će zlo. Ja se radujem tome. I evo, neka vas Bog blagoslovi i vjerujem da vam je ovo bilo na ohrabrenje i na poticaj. A za sve vas koji želite saznati više o tome kako se čovjek spašava i kako može izgledati svoje odnose sa Bogom, uskoro slijedi video o tome. A u nastavku vam želim pokazati što je potrebno da se ova ilustracija ostvari i da vi to možda možete ponoviti u nekim svojim okolnostima. Plastične boce, dakle, prerezao sam i natočio sam vode, tu ima otprilike 2-3 deci, sve to odokativno. Dakle, uzet ću betadin kojeg je zapravo najteže nabaviti, a možete ga nabaviti u ljekarni, dakle, to je jod, i stavljamo ga tu gdje piše grijeh. I vidite kako je grijeh zapravo i strašan. Malo promučkamo da malo još crnje to izgleda. A tamo gdje je Isus, tamo ćemo natočiti izbjeljivač. Ovo je firma Domus, to možete kupiti u bilo kojem Konzumu ili većem dućanu. Dakle, tu unutra ide isto tako odokativno. I to je zapravo sve što nam je potrebno, ovo ćemo maknuti i upravo imamo postavke za ono što ste već vidjeli.